Se u nastavku priča o porodici Viteškić, koja je u nemilosti općinske administracije. Izbacuju se na ulicu. Od nadležnih kantonalnih službi se čeka adekvatna reakcija. U pitanju je 11 djece. Emerin Ahmetašević. Jedanaestočlana porodica Viteškić iz Novog Sarajeva ovih dana se suočava sa jednim od najvećih problema u svom životu. Žive u objektu od 30 kvadrata. Objekt je u vlasništvu općine Novo Sarajevo, koja je rješenjem od 11.3.2014. godine naredila iseljenje porodice Viteškić. Rješenje o deložaciji dolazi u trenutku kada općinske vlasti planiraju izgradnju stambeno-poslovne zgrade na tom području. U ovaj objekt je porodica Viteškić, kažu, uselila 1995. godine. Dobili smo stan, znači, od babi Šunić. Ovdje smo, jer smo pomagali to ženi. Znači, dobili smo ta stan, a nije bio stan na poklon. Samo da živimo tu. Znači, nikom mi nismo smetali. I komšijama nikom je. Znači, radili smo pošteno. Da imamo svoje uslove, znači čitav život. Njihovi problemi, navode, počinju od trenutka kada se u blizini njihovog stana počela graditi stambeno-poslovna zgrada. Tada su počela pristizati i obavještenja o deložaciji. Tražili su svoja prava, obraćali se općinskim službama Novo Sarajevo. Pisali su i molbe, zahtjeve, ali bezuspješno. Kažu da sa njima nisu željeli ni razgovarati. Kao starija sestra borim se za njih, znači da i koliko toliko pomognem, ali sa državom ne može se tako. Jer gospodin Koldo neće sa mnom razgovor nikakav da ima, zato što ja živim u Parolinskoj, a oni u Goraždanskoj. Znači dobijam stalno odbijenicu. Jer su stekli prava od 95. Mama mi je bila 90% invalid i ona je dobila to odobrenje, proširenje kao puno članova porodice, ali mama mi je umrla, znači i nemamo ta prava. Senada sumnja da općina ne želi pomoći, a da u svemu pojedinci traže svoju korist. Ovdje je gospodin Koldžo, tako sam ja do tih informacija došla, da je dobio dva stana kako bi ovu zemlju dao. Kako bi vas doložio? Da, da. Kako bi nas deložirali, zato svaki mjesec stambeno, znači, dolazi na deložiranje da istjeraju. Smatraju da imaju pravo na otkup stana, ali i tu su naišli na neprobojni općinski zid. Mi smo dali papire da se otkupi ta stan. Znači, oni su nas odbili. Na razgovor isto kad smo očekli Kovđi, nisu nas htjeli primiti. Znači, stalno... Ili ako dođemo, ne možete doći na razgovor sa njim nikako u kontaktu. Stalno odbiju nas od vrata. Zbog čega? Nema razloga radi čega. Znači, nikako da nas primi. Da fino, normalno da popriča s nama, da vidimo na čemu smo. Tražila sam, znači, preko opštine, znači, gdje god je bilo, znači, da se žalim, tu sam išla. Ljudska prava, znači, sve, ali nikom ništa nije uspio da pomogne. Kontaktirali smo i općinske službe općine Novo Sarajevo, te dobili dopis u kojem se navodi kako općinski načelnik nije obaviješten o deložaciji porodice Viteškić, a budući da se radi o bespravnim korisnicima, ne postoji pravni osnov da ih općina Novo Sarajevo zadrži u predmetnom stanu, jer je isti nacionalizovan, te se ne može dodjeljivati, niti na bilo koji drugi način prometovati. Zahid navodi da općinski načelnik nije mogao ni znati za njegov slučaj, jer to nije ni želio. Mi trebamo faktički na ulicu da izađemo. Znači, da mi ništa ne dobijemo, a drugi da dobiju. Znači, ako smo toliko godina bili ovdje, ja sam stekao pravo, ostala nisu. Znači, ako je moja ravnatelja stara išla stalno, predavala, znači, Koldžo išla na vrata, znači, nisu je stali primiti. Općinske službe smatraju da rješavanje stambenog pitanja porodice Viteškić spada u nadležnost kantonalnih organa, prvenstveno Centra za socijalni rad i Ministarstva za socijalnu politiku kantona Sarajevo. Ekipa magazina Pravda prva je upoznala ovo ministarstvo o problemu porodice Viteškić.
pošto općinske službe očito nisu sposobne da samostalno riješi ovaj problem. Ovaj dokument potvrđuje da je porodici Viteškić davne 1997. godine izdato odobrenje za korištenje jednosobnog stana u Goraždanskoj 2, te da ono važi do okončanja postupka dodjele stana. Naime, o cijelom ovom slučaju kantonalno ministarstvo rada i socijalne politike nije vodilo nikakvu evidenciju, jer, kako kažu, općinske službe, ani porodica Viteškić, nisu ih upoznale. Ipak, navode kako je u cijelom ovom slučaju situacija vrlo jasna. Mi smo ustanovili kao ministarstvo da se nije porodica Viteškić obraćala ni ministarstvu, a nije ni službi socijalne zaštite Novo Sarajevo. Kako se vidi iz dokumenta koje smo malo prije gledali, vidi se da je Novo Sarajevo dalo rješenje porodici Viteškić da može da koristi predmetni stan u ulici Goraždanska broj 2 i tu je situacija vrlo jasna, čista. Odmah po dojavi ekipe magazina Pravda o ovom slučaju, angažovani su službenici ovog ministarstva i službenici Centra za socijalni rad, kako bi ustanovili činjenično stanje. Peljto navodi kako općina Novo Sarajevo mora iznaći rješenje za ovu porodicu. Ovo je sve u nadležnosti općine Novo Sarajevo i mislim da će on to morati riješiti u svojoj ta nadležnost. Jeli, smjestili su i oni će, ako imaju, a mi imamo saznanja da oni hoće tu da grade navodno zgradu, hoće da se nešto gradi, znači ako nekoga iseljavate i doložirate, onda morate ga i negdje i adekvatno smjestiti, jer ste ga i tu smjestili ranije da živi. Općina mora, kad tako smjestite ljude, mora da nađe adekvatan prostor i da tek onda razmišlja o doložaciji, porodice. Ova porodica nije prijavila svoj problem nadležnoj službi socijalnog rada. Nisu se žalili ministarstvu za socijalnu politiku, ali to ne znači da zbog toga moraju ostati bez svog doma. Žalili su se općini Novo Sarajevo i njenom načelniku koji su ih ignorisali, želeći da ih se riješe po svaku cijenu. Oni su ti koji moraju iznaći rješenje za ovu porodicu. Mnogo je porodica na ulici, a u cijeli slučaj koji je pokrenula Pravda, sada će se uključiti i nadležno ministarstvo i Centar socijalnog rada s ciljem da se ovoj porodici ne počini nepravda, da se iznađe adekvatno stambeno rješenje i da ne budu još jedna porodica u nizu ostavljena na ulici, bez igdje ičega.